U Markovcu Našičkom održan je peti memorijalni turnir u malom nogometu posvećen prerano preminulom Dini Cepunu, igraču nogometnog kluba Željezničar. Klubsko vodstvo i igrači kluba na ovaj način održavaju uspomenu na svog bivšeg suigrača i prijatelja. Turnir je ove godine okupio 7 momčadi, nešto manje nego prijašnjih godina. Nažalost, dečko je pre mlad nas je napustio, sigurno da ovo znači i za cijelo ovo naše mjesto i za njegove prijatelje. Tako i za nas i naravno i za klub. S obzirom da evo danas ima već nekoliko događanja u, ajmo reći, u našem području, znači na ovoj općini Našice ima mislim jedno 4 događanja. Malo je danas slabiji odaziv nego što smo očekivali. Tradicija održavanja turnira i sjećanja na Dinu Cepuna, prerano preminulog igrača nogometnog kluba Željezničar iz Markovca Našičkog, nastavila se i ove godine. Zahvaljujemo se svima što je Dino ostao u lijepom sjećanju. Mislim da je bitno to sjećanje i hvala klubu na svemu. On je bio član kluba, koliko godina se uopće bavio? Pa bavio se od djetinjstva nogometom, obožavao nogomet. U klubu bio voljen, cijenjen, svi su ga volili, eto. Mislim, vidi se, zato je turnir. Pobjednik turnira je bila ekipa Error 404, drugo mjesto pripalo je Kometan Gradnji, dok je treće mjesto zauzela ekipa Best. Najboljim igračem proglašen je Marin Zdelar, najboljim vratarom Dominik Malovčak, dok je najbolji strjelac bio Bruno Jantula.